Dobro večer, poštovani gledatelji. Lijep sportski pozdrav na početku novog izdanja emisije Mladi u sportu. Emisije koju ćemo započeti razgovorom o jabuci. Neće ovdje gostovati neki poznati nutricionist, ali svi znamo za poslovicu kako jabuka ne pada daleko od stabla. U ovom našem slučaju to stablo je svjetski prvak u bodybuildingu, poznati riječki hrvatski bodybuilder Dejan Matošević, a one dvije jabuke su njegova dva sina, također još jedan Dejan i Luka, uspješni mladi nogometaši nogometnog kluba Orient. Dejane, lijep pozdrav, također dečki i vama. Pozdravljam sve gledatelje kod malih ekrana i koji nas prate, i vas u studiju. Drago mi je što smo došli. Hvala vam na dolasku. Biće zanimljiv razgovor, iako ste svjetski prvak u bodybuildingu u kategoriji preko 40 godina. Emisija je Mladi u sportu, pa ćemo mi ipak na početku dati prednost vašim sinovima, Dejanu i Luki. Dečki, kako čujem, nogomet vas je zarazio, odlični ste nogometaši, ali to vam nije bio prvi sport. Čime ste se na početku bavili, evo? Dejane, reci nam ti. Pa na početku smo se bavili judom, obojica smo bili odlični, ali nekako nas je nogomet više privlačio. Luka, zbog čega ta promjena onda judo, nogomet? Pa ja sam od početka, ja kad sam se rodio, ja sam više volio nogomet, a probao sam judo kao da mi to bude lakše u nogometu, da sam čvršći i jači. Pa sam tako probao i onda sam se upisao u nogomet i... Samo nemoj kao nogometaš judo zahvatima rušiti protivnike, jer će biti puno crvenih kartona. To onda isto nije dobro. Evo, recite nam nešto, u kojoj kategoriji igrate u Orientu? Ja sam stariji pionir. Luka, ti? Ja sam mlađi pionir. I kakvi su rezultati, na kojim pozicijama igrate? Pa ja sam vratar, golman. A ja sam stoper, desni stoper. Dejane, kako si se ti odlučio baš za vratarsku poziciju? Si se odlučio ili su te stavili na gol? Pa na početku sam krenuo igrat. Prvo sam igrao par mjeseci, ali onda sam vidio, nisam volio baš puno trčat. I onda sam vidio jednog svog prijatelja kako jako dobro brani, uživa u tome i to me inspiriralo da odem na gol i da branim. Luka, ti si više ovaj igrač u polju, čujemo da je jako dobro, to što ćemo i vidjeti na ekranu kasnije, da odlično izvodiš slobodnjake. Da. Na kojoj poziciji točno igraš konkretno i gdje se najbolje osjećaš? Stopera? Da. I kao stoper izvodiš slobodnjake, odlično, to je super. Da čujemo tatu Dejana, ponosan na svoje sinove, pretpostavljam. Pa šta imam reći, evo, slika govori sve, još bi dodao, bili su u judu jako dobri, Primorsko-goranskoj županiji su bili prvaci, jedan i drugi. I dobro li rekao mlađi sin Luka, judo je izuzetno bazan spor, jako dobra baza za nogomet. Jedan i drugi, on kao vratar ima od toga jako dobre parade, ima jako dobre reflekse. Luka se jako dobro kreće, gradi loptu, zato je stoper i prošle godine je bio drugi strelac lige, to volim naglasiti, kao zadnji, pazi, stoper, pazite, znači nije napadač. Izuzetno snažan, okretan, jedan i drugi za svoje godine, to mogu reći, šampionsko leglo, ja to volim reći. Šampionsko leglo, neću sve bacati na tatu. Tu je ta roditeljska odgajanje, znači roditeljska, od malih nogu smo ih usmjeravali u sport. Imaju taj natjecateljski duh, što se i vidi kod sami njih i kod njihovih rezultata. Škola je jako dobro, odličan i vrlo dobar učenik. Na terenu isto tako, ja kao roditelj imam samo pohvale, a evo tu su dečki, pa neki sami isto kažu koju riječ. Evo, pitat ćemo dečke, zbog čega volite sport? Evo, što bi vi poručili svojim vršnjacima, zašto vam je sport općenito? Dakle, da li je to judo, da li je to nogomet, možda još neki sport kojeg volite tako dobar? Pa ne znam, mene je tata prvo inspirirao da se krenem baviti sportom i... Tatini rezultati, gledao si tato. Da, tatini rezultati i pomislio sam da ja mogu kad odrastem biti tako slavan. Luka, evo, kaže tvoj brat da ga je tata inspirirao, pretpostavljam da si i ti gledao tatu. Koji ti je možda neki najvažniji savjet koji ti je tata kao vrhunski sportaš, vrhunski bodybuilder dao? Pa da nikad ne odustajem. Da, to je jedna lijepa poruka. Dejane, odustali niste niti vi, ne da niste odustali, već ste došli do onog svog željenog cilja, a to je titula svjetskog prvaka u bodybuildingu u kategoriji iznad 40 godina, a prije toga ste bili višestruki prvak Hrvatske. Da, višestruki prvak Hrvatske, 8 ili 9 puta međunarodni prvak, onda 2 puta vice prvak svijeta i prvak svijeta, pa cijelo vrijeme im govorim, znači
moj moto je i najteže se boriti protiv onog koji nikad ne odustaje. I nikad nemojte se, bez borbe nema predaje. Znači to sam im nekako pokušavao i kroz igru, i kroz pranje zubi, ko će prvi oprat zube, i kroz ko će se prvi obuć, ko će prvi pojest. I onda su to krenule ta njihov natjecateljski žar, gdje smo mi primijetili kao roditelji da bi ih jako bilo dobro vidjeti u sportu. Oni su moji najbolji navijači, moja najveća podrška, kako bi rekao. Evo da vas samo za trenutak prekinem, jer upravo gledamo kadrove s jednog vašeg natjecanja, pa možda evo da opišete kako to izgleda na jednom klasičnom bodybuilding natjecanju. Pa strašno, evo vidite koje su to čudovišta, ja to volim reći. Znači, 49 godina, vidite kako to izgleda. Znači, ovo sam se takmičio sa dečkima od 30 pa na gore, od 27. Znači, ovo je apsolutna kategorija preko 100 kila. Evo, pa sad vi vidite, ja sam čovjek od 49 godina, kako se tijelo, do kojeg savršenstva se dovede. I ovim putem bi sam preporučio, znači, nikom ni živome. Znači, ako bi ga mogu usmjeriti, danas sutra i moji sinovi kad bi bili išli u bodybuilding, ja bi sve, bio bi sretan ovo ono, ali nek na ovom putu oni ostanu. Jer nogomet je, kako bi ja rekao, ima jako puno odricanja, ali može se još tići još neke druge stvari. Taj bodybuilding definitivno moraš biti jako fokusiran samo u jednu stvar, a lako još taj sport i treniranje nego prehrana izuzetno stavlja traga. Kažete, to su ljudi od 50-ak godina, čujemo kako da. Čak i neki od 70-75 na tim natjecanjima izgledaju pa skoro ovako, dakle to je nešto nevjerojatno. Strašno. Ali iza toga stoji strašan trud i rad. Strašno. Znači, koliko vi ulažete u to? Pa evo ovako, iskreno, kad se spremam se po 6 mjeseci, po 6 sati treninga na dan, znači prehrana je, a stvarno u isto vrijeme se jede ista, znači važe se hrana, znači moraš se, znači nije ovo mora živjeti, to je način života. Znači to je stvarno način života i kad ga jednom prihvatiš, to je taj neopisivi adrenalin, ne može to niko platiti. To ja govorim, neko uvijek pita kakve su nagrade, ima novčanih nagrada, nisu loše nagrade, dobre su nagrade, ali ja živim evo od svog sporta, hvala Bogu, profesionalni sam bodybuilder i živim, imam svoju teretanu na Turniću. Moji dečki odrađuju tamo kondicione pripreme, znači koje su im jako bitne za sport, njihov nogomet. Izuzetni su, agilni su i ja sam preponosan. Evo, kad to već spominjete, što radite s njima? Što je sad u njihovoj dobi najbitnije kao nogometašima? Znači, definitivno u toj mlađoj pubertetskoj dobi od 12 na dalje godina, znači oni, njima je najbitnije, znači najosnovniji pokret, znači gdje uključuju veliku količinu mišića, kako bi ja rekao. Znači to je čučanje, mrtvo dizanje, bench press, to su neke te bazične vježbe. A pogotovo kod nogometaša, njima se najviše događa povrede zadnje lože listova i gluteusa, znači stražnice, gdje oni taj dio moraju jačiti. Njima je kvadriceps, znači prednja loža je izuzetno jaka, ali zbog promjene pravca kretanja, zbog naglih šprinteva, zbog ispucavanja lopte, njima, znači, nožni biceps je jako bitan, listovi i gluteus, i to jako rade kod tate i, mislim, rade cijelo tijelo, jer čovjek je jedna cjelina, ali noge, stablo raste iz korijena, znači odavdje, ako je korijen dobar, krošnja je izuzetno dobra. Pa da, rekli smo, vi ste stablo, oni su jabuke. Tako je, oni su jabuke. Smo se našalili na početku razgovora. Evo, dečki, koliko su vam ti teški trenezi u teretani i volite li više te treninge ili nekakve treninge koje obavljate sa vašim nogometnim trenerima? Pa ja iskreno više volim, znači imam prijatelje i više volim na treningu u svom orijentu, ali dosta su teški kod tate treninzi i tako sam stekao kondiciju i sad se brže mogu kretati, tako te stvari. Dena, čujemo tebe. Ja na početku nisam volio ni jedne ni druge treninge. Pa kako sam krenuo kod tate, tako sam se usmjeravao i sve sam više počeo voliti ove treninge u orijentu i s tatom. Da čujemo, ko su vam uzori? Evo, ti si vratar, ti si, kažeš, stoper. Danas nogometa ne fale na raznim televizijama, u medijima. Evo, koga gledate, koga najviše volite vidjeti na ekranu? Pa ja najviše volim vidjeti svog tatu, naravno, ali najviše volim vidjeti golmana, sad Hajduka Kalinića. On je meni sad uzor i pokušavam biti ko on. Luka? A pa meni... Tebi Guardiol pretpostavljam ili ne? Nije, ja jesam stoper, ali meni je najdraži Ronaldo. Cristiano Ronaldo, da. Odlično, da. Dobar izbor.
Dane, vratimo se još za trenutak vama. Rekli smo da su to iznimni napori da bi se došlo do ovakvog tijela. To je na neki način poruka i vašim sinovima, ali ne samo njima, nego svim mladima. Svim mladima. Bez muke nema nauke ili bez truda nema evo rezultata. Apsolutno. Kako izgleda jedan vaš tipičan radni dan, pogotovo kad se pripremate za ovako neko bitno natjecanje? Buđenje u 5:30. Intenzitet velikog aerobnog treninga u 6:30 do nekih 7:40, znači oko 40 minuta, 40-50 minuta izuzetnog visoka intenziteta aerobnog treninga. Prvi obrok, drugi obrok, treći obrok, spavanje, poslije spavanja još jedan obrok, trening popodne s utezima, što ja kažem teški utezi, onda još jedan obrok, onda ide opet aerobni niskog intenziteta, znači od 30 do 40 minuta aerobnog, trbušnjaci, spavanje. Kako se bliži takmičenje kraju, kako se bliži znači, moje pripreme, tako se turpija još moja forma. Onda se ubacuje još jedan aerobni i još jedan aerobni. Tako da otprilike na dan mi ispadne oko 5 do 6 sati intenzivnog treninga podijeljenog, znači podijeljenog, u određeni doba dije dana. Neki put se meni ni ne spava, ali moram doma odmarat, moram chillat, moram se spremat, jer znam šta mi čeka na treningu, a znam šta mi čeka kod mojih protivnika. Nema loše. Volim izazove, ja imam 50 skoro godina, a volim se takmičiti, to imam od 25-30. Hoću pokazati da sam i dalje stari lavdić u druge polomit zube i i tu je dobar primjer mladima i mojoj djeci i drugim mladima da vidi šta čovjek da sport nema dobnu granicu. Znači, ono što smo pričali, kako se ti osjećaš. Znači, a definitivno, ovaj moj sport nema dobru granicu. Evo, to je i moji dečki imaju taj put. Mislim da sam im neki put kako bi ja to usmjerio ih tom putu. Usmjerili ste ih u sport, ali su ipak nogometaši. Tako. A kakva je situacija u bodybuildingu u Hrvatskoj kada su u pitanju mlade natjecatelji? Ima li ih? Ima ih u Hrvatskoj, ima mladih natjecatelja. Što mogu reći, boom, era bodybuildinga je bila 2000-2001. Znači, to je bilo strašno. Rijeka, ja kažem, je rasadnik sportaša, ponosan sam što sam Riječanin. Mislim da je ta bila najjača era hrvatskog bodybuildinga, gdje je strašno krenulo 2001. druga, treća, i onda se to naglo premijestilo normalno u Zagreb. Ipak je Zagreb, što ja kažem Zagreb, ne bi puno ulazio dalje u to, a sam rekao, Rijeka je rasadnik sportaša, ne samo bodybuildera, ne samo borilačkih sportova, ne samo nogometa. Mislim da smo mi jedna od, možda ta, kako mediteranski dio, pa dole Rijeka, Split, tako, tu su stvarno ljudi koji jako, jako su dobri sportaši. Da čujemo vaše dečke, za kraj, koje su vam ambicije u nogometu? Želite li postati profesionalni nogometaš ili vam je to za sad ovako samo usputna djelatnost? Ja želim postati profesionalni nogometaš i baviti se tim do kraja života i da imam obitelj i to je to. Svaka čast. A da bi postao profesionalni nogometaš ili bilo što drugo u sportu, trebaš puno trenirati. Koliko sad ti treniraš? Evo recimo, koliko je tih nogometnih treninga, što radite na treninzima? Pa ja imam recimo jedan osobni trening, pa jedan imam kod tate i jedan u klubu. Uh-huh. Dejane, ti kao vratar imaš posebne treninge, pretpostavljam vratarske? Imam i s tatom treninge, sveukupno imam tri treninga, znam imat u jednom danu. Imam golmanski trening, imam kod tate, imam sa klubom i to bi bilo to. Svaka čast. Jedna lijepa poruka mladima, eto, ugledajte se na obitelj Matošević. Trenirajte, živite zdravo, živite sportski, evo, što možemo više poželjeti. Hvala na razgovoru i puno uspjeha. Hvala, doviđenja, pozdrav svima. Pričali smo, poštovani gledatelji, ovim trenucima o bodybuildingu, pričali smo o nogometu, ali kada su u pitanju veslači, možemo reći da su oni izuzetno također vrhunski sportaši koji puno treniraju, koji teško treniraju, ništa lakše nego bodybuilderi, a eto, tijekom ove zimske sezone proveli su zimske pripreme, koliko su napredovali, gdje su u ovom trenutku mogli su provjeriti na zametu, gdje je ovog vikenda održano prvenstvo Hrvatske u ergometrima. Pogledajmo taj prilog. Među tim veslačkim facama, ona najveća bila je u liku Martina Sinkovića, čuvenog veslača i olimpijca. Pogledajmo prilog kolege Petre Baljka. U sportskoj dvorani Zamet održano je otvoreno prvenstvo Hrvatske u ergometrima u organizaciji Veslačkog kluba Jadran i Hrvatskog veslačkog saveza.
To je započelo kao jedno regionalno natjecanje koje je preraslo s godinama u nešto što možemo reći da je referentno natjecanje za sve ozbiljne veslače u Hrvatskoj i u Sloveniji. Osim što je ovo natjecanje uvršteno u kalendar Svjetske veslačke federacije, Veslački klub Jadran ove godine također slavi 100 godina postojanja. Mogu izraziti izuzetno veliko zadovoljstvo što smo uspjeli u ovom, ajde recimo, post-covidno vrijeme dovući ovoliko veliki broj natjecatelja. Nismo to očekivali. Ovo su početni rezultati i ovo su početni ono što se kaže pokazatelji kako je neko u formi. Tek sada počinjemo raditi i tek sada počinjemo stvarati rezultate za državno prvenstvo koje je u petom, odnosno u sedmom mjestu. Tako da je ovo, kažem, jedan početak da se vidi kako je zima prošla. Veslala sam za lake seniorke B. I za rezultatom, pa bila sam prva, to mi je super. Zadovoljna jesam, iako sam malo pala u kraju i to, ali dobro, bit će bolje samo s treninzima i s vremenom će biti bolji rezultat. Osim pokazivanja trenutnog stanja kod veslača, ovakva natjecanja potiču mlade da se okušaju u ovom plemenitom sportu. Nama je ovdje cilj pred 7-8 godina bilo pozvati braću Sinković, ne samo radi toga da braća Sinković pokažu što su u odnosu na nas znatiželjne koji smo u Rijeci, već da time njih stavimo u izlog i da budu izazovi magnet za mnoge mlade. Uz braću Patrika i Antona Lončarića veslao je i Martin Sinković, koji redovito osvaja prvo mjesto na ovom natjecanju. Ove godine nije imao najveću konkurenciju brata Valenta, koji iz zdravstvenih razloga nije bio na zametu. Baš sam, moram priznat, jako zadovoljan. Bilo je čak i bolje puno nego što sam očekivao. Znao sam da brata nema, da nije konkurencija tu na mojoj razini, da su ipak desetak sekunda sporiji. Mislim da sam oko 5.50 i čišao sam 5.47, tako da baš sam zadovoljan. Prošle godine zbog COVID pandemije bilo je svega 80 natjecatelja. Ove godine okupilo ih se 300 iz cijele Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Nažalost, evo još uvijek svoje mjere na snazi pa nema toliko publike. Tu su natjecatelji iz praktički cijele Hrvatske, predstavnici Hrvatskog veslačkog saveza i drago mi je da Rijeka još jedanput se pokazala kao izuzetno dobar domaćin. Među njima bio je i veteran u veslanju, 78-godišnji Marijan Kalan, koji sudjeluje na skoro svim natjecanjima u Hrvatskoj i izvan zemlje. Imam tu čast da sam najstariji veteran i zadovoljstvo u cijeloj Hrvatskoj koji nastupa. Svojim rezultatom sam zadovoljan, normalno da sam zadovoljan jer moram biti skroman. Uvijek kaže poslije svake trke da trebao sam bolje, možda bolje. To je poslije da idem dalje, ali ne mogu bolje. Za koju dvije sekunde bilo bi rizično da ja to nastupim. Ja treniram svaki dan osim subote i nedjelje, onda imam mali odmor, imam svoj mali ranč, pa onda tamo bavim i odmaram se. Ovo natjecanje veslačima je odlično poslužilo kao priprema za Svjetski veslački kup u Beogradu koji se održava krajem svibnja. Počeli smo emisiju poslovicom o jabuci, a istu poslovicu možemo primijeniti i u najavi idućih gostiju. Ono stablo ovoga puta je Klaudio Vukušić, poznati kickboxing trener. Lijep pozdrav, Klaudio. Dobar večer, hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste došli. A prva jabuka je Josip Mičetić, član kickboxing kluba Draga. Dobro večer, Josipe. Dobro večer. I Emili Vukušić, druga jabuka, to je također članica kickboxing kluba Draga. I možemo reći i vaša kćer, ali i napomenuti kako ovdje nije došla preko veze, ne. Već zbog svojih sjajnih ne. Rezultata. Eto, možda na početku emisije da damo odmah prigodu dami. Emili, reci nam zbog čega si večeras ovdje. Čujemo da si izuzetno uspješna kickbokserica. Eto, to me svjedoče i ove silne medalje koje imaš oko vrata, ova diploma. Pa eto, ti malo reci više o tome. Pa, ja sam prvo počela trenirati sa 4 godine. I svidjelo mi se jako i onda sam počela, u prvom razredu sam imala prvu borbu i to mi se jako svidjelo pa sam nastavila. Dakle, imamo istu priču kao i u prvom razgovoru. Tada je bodybuilder Dejan Matošević inspirirao svoje sinove, a Emili, tebe je, pretpostavljam, inspirirao tata. Dolazila si na treninge, što ti je tata rekao? Je li bio za to da kreneš u kickboxing? Pa tata je rekao, ako želiš kreni, ako ne, samo gledaj kako god hoćeš. Tebi se svidjelo, zašto? Svidjeli su mi se pripremne vježbe i svidjeli su mi se sparing, kako se radi. Ušla si ozbiljno u to, imaš odlične rezultate, da čujemo što si sve osvojila do sada. Bila sam na školskom prvakinja, bila sam
na županijskom isto i bila sam u Karlovcu dva puta treća i još puno toga. U kojoj to disciplini? Djevojčice. Uh-huh. Josipe, evo da čujemo tebe. Ti si se također okitio medaljama, pehaljama, uh-huh, diplomama. Čujemo kako si bio na nedavno održanom, čini mi se, županijskom prvenstvu. Najbolji dječak, najuspješniji od svih natjecatelja, ali tako? Da. Evo da čujemo tvoju priču. Kad si počeo, zašto, kako? Počeo sam trenirati sa šest godina. Moja sestra je bila polagala, pa mi se to svidjelo, pa sam ja odlučio. I koliko si, kaže, šest godina, koliko imaš sad? Devet. Znači, tri godine si u kickboksingu. Što bi rekao, evo, zašto ti se kickboksing sviđa? Kakvi su treninzi? Kickboksing mi se sviđa, i sviđaju mi se razgibavanje na početku. Uh-huh. Sviđaju mi se kako radimo ruke i noge, kako se razgibavamo. To mi se jako sviđa. Još... A borbe pogotovo. Dobro. Emili, kako je to kad ti je trener ujedno i tata? Imaš li zbog toga neku onako protekciju na treningu ili je još stroži zbog toga? Ne, pa sve je normalno. Sve je normalno? Da. Pričate li u kući onda o kickboksingu? Pa kako kad. Kako kad. Evo da čujemo konačno i Klaudija. Klaudio? Pa evo, što se tiče ovih mladih sportaša, Emili bila, znači imala je usar stariju, znači Čerone, Sara Vukušić, ona je znači isto osvojila u kickboksingu jako puno nagrada, bila je najbolja nositeljica je majstorskog pojasa, tako da evo, Emili je uz nju praktički. Znači, Sara je bila ta koja je bila na trenzima, pa je došla Emili, pa je malo popratila sve to. I što je fascinantno, što ovi dvoje mladi, znači, borac, evo, Emili je bila na Croatia Openu. Na Croatia Openu u Splitu smo bili gdje je bilo 680 boraca. Ona to se zaboravila reći, evo ja ću to potvrditi, ona je bila najbolja borkinja. Znači gdje su nastupali Mađari, Rumunji, Rusi, Bjelorusi. Znači gdje je bila strašno velika ovako konkurencija i uspjeli smo pobjediti, znači s tim da je ona, znači u najvećem zbiru djevojčica bila na cijelom natjecanju najbolja djevojčica, znači u kickboksingu. Emili, pa čestitam. Mislim, i to je samo potvrda moje teze da ovdje nisi došla preko veze, ili tako? Da. Usput se i rimuje. A Josip, po njemu isto možemo reći sve najbolje. Ista stvar, evo, Josip Mičević, znači sestru Doru koja je isto vrhunski kickboksač. Vrhunski u stvari su sportaši to. Znači, riječ je o sportašima. To su u stvari djeca koja po najgore vremenu ne fale s treninga. Ne fale se treninga. Znači, uvijek su prisutni, uvijek nešto rade. I ja sam rekao da ako budu uporni, da onda tu nema kraja. Da, ali moramo spomenuti da Kickboxing klub Dragan nisu samo Emili i Josip. Jer, imate jako puno djece koje također treba spomenuti. Koliko ih ima i koliko trenirate? Pa ovako, ja ću reći da Kickboxing klub Dragan sportska udruga je osnovana 1995. godine. To je klub koji je renomiran što se tiče od grada Rijeke. S tim se zahvaljujem i vijeću mjesnog odbora Drage i gradu Rijeci, sportskoj zajednici, svim ljudima koji su u tom cijelom projektu, jer mi imamo jedan bitan projekt za Sušačku Dragu koje je jako malo mjesto. Jako malo mjesto i gdje je ovaj sport dosta po tom pitanju je, dosta je malo u strani. Evo, ja sam namio kad ste bili gost u našem klubu i sve kako radimo treninge, kako s djecom radimo, ja sam htio ostati u toj Sušačkoj Dragi baš zbog toga. Tako da ta Draga živi. Da budete svoji na svome. Sport, budemo svoji na svome, da. I to je to. Tu je bilo veliki broj natjecatelja, veliki broj reprezentativaca. Bilo je svjetskih medalja, evropskih medalja. Bilo je, znači, jako puno članova koji su bili vrhunski borci. Evo, ja sam bio, znači, od početka, od te 95. Doslovce neumoran. Ja sam čovjek koji fali sa treninga jako rijetko. Jako rijetko, jer kickboksing volim. Na koncu toga ja sam bio Tosuki, državi prvak. One države, bio sam vice prvak, znači, svijeta u full kontaktu, tako da sam sve to, znači, profesionalni prvak sam bio u full kontaktu, tako da znam o čemu je riječ. I drago mi kad ovako mlade sportaše imam, poput Josipa, Emili, Gabriela, Rončevića, Sandija, Mandekića, evo, znači, to su dečki, Sandi Mandekić je, znači, naš senior, koji sad, evo, 26. nastupaju i Emili i Josip na državnom prvenstvu, gdje, znači, ulaze u najuži zbir reprezentacije Hrvatske, što nije mala stvar. Znači, prvi, drugi, znači, ide na evropsko prvenstvo, ja vjerujem da će oni to uspjeti ostvariti. Josip je, evo, sad, sa onih dječaka je prešao u kadete,
mlađe. Tako da je to dobra stvar. To su doista hvala vrijedni rezultati. Emily, ti si djevojčica. Što kažu tvoje prijateljice na to da se baviš kickboksingom? Pa jedna moja prijateljica je počela trenirati. Nije im to neobično, malo čudno? Ne, normalno. To im je onako, ajmo reći normalno. Zanima li ih, pitaju li te o tome? Pa kad su natjecanja znaju da pitat kako je bilo. Josipe, da čujemo koje su tvoje ambicije? Čujemo da si vrlo talentiran. Gdje se vidiš za par godina? Znam da je to možda teško pitanje, ali evo, hoćeš li nastaviti u kickboksingu dalje? Hoću. Koji su ti ciljevi? Pa da pokušam na svakom natjecanju da budem prvi. A kad su borbe? Da li na treningu ili na samom natjecanju? Ima li to nekog straha, pogotovo ako vidiš nekog dečka koji izgleda viši od tebe? Pa nema. Nema. Nikada? Si siguran? Nikada. Kažu, Claudio, da to možda čak i nije dobro, da je taj nekakav mali strah prije borbe čak i dobar, da te čuva, da te na neki način potiče. Znate što je mene fascinira strašno kod Josipa? Jer Josip se bori u kategoriji plus 47, znači to je apsolutna kategorija. Iza te kategorije ne postoji više niko. Znači u te kategoriji, da vam kažem, relativno mali. Znači ima starijih od njega, ima teži od njega? Teži se od njega, evo prije sad Josip ima 42 kila. To je kategorija plus 47, znači njemu može doći potiknuti sa 50 kila. Evo, imali smo tako već slučaje, to je Josip uspio lijepo određivati. Odlično, brži je, kreće se, tehnike smo radili, točno na svakoga protivnika, otprilike smo radili tako tu tehniku, znači tu bazu borbe, da bude on tu prije svega svoju glavi, da lijepo to odradi, da bude to kako treba smireno. Evo, zato vam je on ovako iskreno i odgovorio, da se ne boji nikoga. Znači, hrabro srce, da, tako i treba. Ja čestitam Josipe i tebi, Emili i tebi. Mi ćemo sad za kratko prekinuti razgovor, vidjeti jedan prilog, a onda ćemo u posljednjem dijelu emisije vidjeti još jednog vašeg nešto starijeg, također vrlo uspješnog borca zajedno s vama. A vama hvala na ovom gostovanju i puno uspjeha vam želim u budućnosti. Hvala. Snowboard session na Platku, poštovani gledatelji, okupio je veliki broj natjecatelja. Naše kamere bile su također tamo i ovoga puta kolega Petar Baljak. Pogledajmo prilog o tome. Održan je prvi međunarodni Platak Snowboard session koji je okupio brojne ljubitelje zimskih sportova. Pozdrav sa Platka, došli smo Slovenije, šta da kažem, drago nam je da smo tu, baš dobro vrijeme. Na djeci se vozi u disciplini Big Air, to su snowboard skokovi, to je ujedno i olimpijska disciplina, naravno, ovo je smanjeni oblik, 20-ak natjecatelja imamo iz 4 zemlje. Uz hrvatske bordere na Platku su bili natjecatelji iz Slovenije, Mađarske i Rusije. Kako je Primorsko-goranska županija popratila ovo natjecanje i prepoznala ga od prvog trenutka, kroz turističku zajednicu Kvarnera, nekako smo sve to digli na jednu višu razinu i sad smo došli do ovoga što vidimo iza mene. Natjecanja na Platku održavaju se već 20 godina. Međunarodni Platak Snowboard Session održan je u suradnji sa riječkim Snow Club 9 i Primorsko-goranskom županijom. Platak je naravno savršeno rješenje. Evo, na današnji dan mi smo 56. dan na snijegu, 56 dana radi u kontinuitetu Platak, što je jako dobro. I mislim da sve investicije koje smo do sada dali su se isplatile, a to je negdje oko 100 milijuna kuna smo dali za cestu, parkiralište, pa i za novu vučicu koja dolazi sljedeće godine. Dečki su stvarno izvrsno skakali. Baš oduševljen sam što imamo takve rajdere tu u Rijeci. Ja sam tek počeo, tako da nisam ni blizu njima, ali ovo je ono, za hrvatski snowboard stvarno svaka čast njima. I Nainu i našem gradu i Primorsko-goranskoj županiji. Osim snowboard sessiona, na Platku je bio održan i dan otvorenih vrata sportova na snijegu. Skijanje, skijaško trčanje, snowbike te bordanje. Super je bilo, posjećenost je dosta velika. Muškarci i žene od 20 do 30 godina i djeca negdje od 8 do 12. Poučavali smo ih osnovama bordanja i svidjelo im se dosta. Lijepo vrijeme je išlo na ruku posjetiteljima, ali i natjecateljima. Bilo je dobro, imala sam neki straight air i pokušaj one eight, tako da mi se to čini ok za hrvatsku konkurenciju. Dečki će vrtiti front flipove, back flipove i vjerojatno će biti dojmljiva, a ja ću nastaviti s ovim. Nadam se da ću lenat one eight i možda probati tri, da ću vidjeti. Ono što sudac prati ovdje je zapravo koji trik izvodi natjecatelj, kojim stilom je izveo taj trik. I dakle, amplituda, koliko išao u zrak i na kraju doskok, odnosno landing, mi to zovemo, sve mora biti čisto, dakle bez ruku i to. Tako da to su neki ključni segmenti prema kojemu se određuje krajnja ocjena. Najbolje rezultate ostvarili su hrvatski snowboarderi. Prvo mjesto osvojio je Marko Gačić, drugo Emanuel Bastaj i treće Marko Petišić.
Jedna brza leteća izmjena u studiju, Klaudio Vukušić je dalje s nama, ali tu je sada i Gabriel Rončević, također jedan uspješan član kickboxing kluba Draga. Nemamo puno vremena, pa odmah idemo, evo, Gabriel, na tebe. Reci nam nešto o svojoj karijeri, koliko si ti već u kickboxingu i koji su ti uspjesi? Pa već sam u kickboxingu nekih 5 godina, tad sam došao, znači sad danas sam krenuo trenirat i uspjesi su mi dva prva mjesta na Croatia Openu, onda županijsko prvenstvo, isto prvo mjesto, državno prvenstvo, 3. mjesto i ima ih još dosta. Koliko si podređen trenerima, koliko su ti trenerzi bitni u životu? Pa bitni su mi to dosta, zato jer pomažu mi ne samo fizički, nego i mentalno da se bolje osjećam. Kako izgleda jedan tipičan trening, piši nam? Pa, pogotovo prvo, kad se pripremaš za natjecanje. Okay. Znači, prvo kreće zagrijavanje, trčanje, onda istezanje, nekih 20 minuta, onda kreću vijače, 5 do 7 rundi, nakon toga idu ili vreće ili sparinzi, odnosno parovi, izmjenjivanje udaraca i tako dalje. I na kraju se to cijeli trening završi sa istezanjem i to je to. Kakav je trener? Ili strog? Pa je, ali takav mora biti. Takav mora biti. Evo, vrlo kratko da čujemo vaše mišljenje o Gabrielu. Pa evo, Gabriel, što tiče Gabriela, on je talentiran, tu nema greške. Evo, ja sam mu rekao par puta na treningu kako ćemo raditi, kako ćemo trenirati, Gabriel se toga stvarno drži. Evo, i zato upravo jesu uspjesi kluba ovakvi, evo i Pekarik što stoji ispred nas. Znači, na ovom velikom Pekaru smo bili najbolji klub, znači na prvenstvu Hrvatske u Kostreni, u point fightingu, pa smo bili najbolji klub u topuskome, znači u light kontaktu, pa smo bili, znači, klub koji je osvojio državno prvenstvo sa djecom, to je ovaj najmanji Pehar. Evo, tako da Gabriel isto kad je u klub došao, bio otprilike tu negdje, tako da Gabriel u stvari našao ono djete, sam već gotovo čovjek. Teški su mu jako, trenizi ima partnere stvarno opake i stvarno s njim rade stvarno baš kako ono treba i zato jesu ovako rezultati. Zato jesu rezultati. Ko ti je uzor, Gabriel? Uzor mi je Habib Nurmagomedov, a od naših je Mirko Krokap. Mirko Krokap, imaš doista sjajnog uzora i čovjeka koji je došao do vrha tog sporta. Koje su tvoje ambicije? Gdje ti gledaš ovako na sebe u budućnosti? Pa volio bih nastaviti samo dalje i ako se nešto dalje može dogoditi, što da ne. Zašto da ne, je li tako? Hvala vam puno na razgovoru, jednom i drugom. Puno uspjeha kickboxing klubu Draga. Kako evo čujemo iz ovog razgovora, jedno je doista uspješno i, moramo to napomenuti, zdravoj sportskoj sredini. Hvala. Gabriel, hvala. A hvala vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama u još jednoj emisiji Mladi u sportu. Ugodan ostatak večeri i doviđenja. Vidimo se idućeg ponedjeljka.